Dakle, nalazimo se u najstarijem dijelu ovoga našega samostana i od cijele zgrade samostana koji se može vidjeti izvana, sve je započelo evo ovdje. Možemo ovdje vidjeti stepenice koje vode prema gore, što je malo neobično za unutarnji prostor. Imamo dvije klupe koje su sa strane, koje svakako posluže za sjesti. Ovo je nekada bila samostojna zgrada i ovo je bio ljetnikovac naših velikana, knezova Frankopana i 1445. godine knez Ivan Frankopan je taj svoj ljetnikovac darovao našoj zajednici. Pa dakle, ovdje sve i započelo. Ovdje imamo upravo prostoriju koja je bila i prva kapelica ovoga samostana. I ovo je upravo prostor, ovdje je taj najstariji dio, a kada su to fratri dobili, onda su uz ovu zgradu sazidali koju sobu za stanovanje. Nedugo nakon toga je napravljena i crkva da može primiti veći broj vjernika, pa evo samostan je od 1445. godine, a crkva je 2009. godine proslavila 500 godina svoga posvećenja blagoslova gradnje. Dakle, ovdje je bio početak. I nekadašnje prostorije od toga ljetnikovca danas se služe u druge svrhe. Jedna od tih prostorija su ovdje i sakristija. Prenamjena i u kojoj u svakom slučaju, evo vrijedno je za vidjeti, spomenuti, sami sakristijski odmar govori 1766. godina, dakle velika starina, ali i danas u funkciji, naravna stvar. Istina, restauriran, ali evo usporedbi sa materijalima koji se danas proizvode i stavljaju za masovnu proizvodnju, evo ovo traje još uvijek. 18. stoljeća do danas u funkciji. Dakle, sakristijski ormar sa svojim posuđem, liturgijske knjige i ostalo što treba za takav ormar. Sad se nalazimo u dijelu crkve koji se službeno zove kor. Dakle, sve su stare crkve, imale dva dijela. Kor je bio za klerike, za svećenike klerike, a drugi dio bio za vjernike laike. I nekada se ovdje fratri okupljali na molitvu i volilo se u dva kora, ali zapravo dva kora jeste jednostavno rečeno taj dijaloški način molitve, jedna strana, druga strana, pa je to tako sada primjena i u samoj crkvi, svećenik i puk, pjevači i ostali puk i tako dalje. Ovaj namještaj ovdje, ovi sedes i sjedalice su iz istoga vremena kada je sakristijski ormar. A ovdje, u ovom korskom prostoru, vrijedno je spomenuti upravo ovu ovdje sliku glagolskog pisma i koralnih nota. Naime, u ovom samostanu je u svoje vrijeme živio za širu kulturnu zajednicu poznati čovjek Dragutin Parčić, jedan od pionira fotografije u Hrvatskoj.
Pa ja onda volim reći našim gostima da on imao svoje 4 ljubavi. Jedna je bio Isus, za kojim je pošao, druga je bio Franjo i Franji sir života, treći je evo bila glagoljica i četvrti je bila fotografija. Ovo ovdje je zapravo preteća današnjih panoa ili na bilo koji način projiciranja na zidove, nekakvih tekstova, sadržaja, jer evo iz svakoga dijela ovoga ovdje konskoga se može pročitati što ovdje piše na glagoljicu. Pa je onda eto on jedan Ivan Blažoj Djevici Mariji sa slijepom Mario, evo krasno ilustrirao, da se moglo da svi to i vidjeti, i čitati, i pjevati, a s tom molitvom Majci Božjoj se završavala svaki dan molitva ovdje u ovom prostoru molitvenom. Dakle, i dan danas je tako da redovnici na završetku dana kada završavaju svoju molitvu, jednu molitvu, dakle, na Ivan posvete Majci Božjoj i s time zapravo zaključuju molitveni dan. Marije, po staroslavenski, latinski Tanta Pulhra tu es Maria. Na Parčića, dakle toga vrsnoga našega fratra, evo ovdje možemo vidjeti i misal koji je njegovo djelo. Dakle, misal s kojim smo se služili fratri, da mogu slaviti svetu misu, rimski misal, ali sve na glagoljici. U svakom slučaju dao si je velikoga truda. I kad se već njega spominje, onda treba kazati da je bio toliki zaljubljenik upravo u glagoljicu i tu našu baštinu, da je on ovdje u Samostanu imao svoju vlastitu tiskaru. Vlastoručno je rezao slova od olova da bi mogao tiskati knjige i obnoviti ono knjiga što je bivalo ili da bude lakše fratrima i za molitvu i za stavljanje mise. I ti njegovi apetiti su bili toliki da fratri nisu mogli dovoljiti tolikim njegovim željama. Pa evo, on sporazumno sa fratrima i napustio zajednicu, fratre, i postao je biskupski svjetovni svećenik da može imati vlastiti novac. I tako je stigao čak i do Rima i eto tako je uspio smoći sredstava i za obnovu knjiga u našim samostanima. Kad je već spomenuo samoj glagoljici, vrijedno je kazati sljedeću informaciju. Ovaj samostan je bio baštinik i vlasnik još uvijek prvotiska u Hrvatskoj. Dakle, misal, knjiga za stavljanje svetih misa iz 1483. godine. Ovo je replika, a original toga misala iz ovoga samostana nalazi se u našoj centralnoj kući u Zagrebu na Ksaveru. Ovo je vrijedno spomenuti iz još jednog jako važnog razloga. 1455. godine Johann Gutenberg je tiskao prvu knjigu, Bibliju. Dakle, samo 28 godina kasnije Hrvatska, odnosno Hrvati, imaju svoju tiskanu knjigu. Samo 25 godina nakon Gutenberga. Misal, prvotisak, evo, iz ovoga samostana. Ostaje i veliko pitanje kako je to bilo u neku ruku i moguće izvedivo. Poznato je svima, evo čisto geografski, da je ovo Jadransko more blizina cijeloj Europi i ništa čudno da su u kratkom vremenu sve novosti iz, kažemo tako, europskog dijela stizale i do ovih ovdje prostora. I evo, s ponosom ponavljam, samo 25 godina nakon Gutenberga Hrvati imaju svoju prvotisak, svoju knjigu misal iz 1483. godine i ovaj samostan, evo, takvu jednu ima. Crkva 2009. godine slavila 500 godina svoje posvete. Ovo je jednostavna malena crkva koja je tipična za sve naše zajednice. Dakle, mi smo franjevci trećoreci i svi naši samostani su maleni, kao tako i crkva nije velikoga obujma, jer ni mjesto nije veliko koje nas okružuje, jer na koncu konaca skoro kroz svih 500 i više godina koliko je samostan ovdje, samostan živi, kažemo tako, nekako na osami u zelenom dijelu. Prvo naselje već je jedno 2,5 km od nas.
U ovoj samostanskoj crkvi od nekakvih posebnih vrijednosti se ne bi trebalo ništa ekstra spomenuti, osim evo da je ovaj oltar i pokrajni oltari da su iz 18. stoljeća, da je to, kako se to stručno kaže, venecijanska škola umjetnosti. I evo na ovom glavnom oltaru slika je Majke Božije bezgrešne, koja je patronoga samostane crkve. I evo ta slika se pripisuje venecijanskom majstoru Giorgioneu, odnosno evo dakle venecijanska škola jesu autori slika Majke Božije, Svetoga Franje i crkvenoga naučitelja Svetoga Bonaventure. Na pokrajnim oltarima vidimo ovdje na lijevoj strani oltar je Svetoga Jakova i uz njega su velikani isto ljubitelji trećega reda, Sveti Ljudevit i Sveta Elizabeta, koji su upravo danas i slavi spomendan. Na drugoj strani je oltar Svetoga Antuna, odnosno Svetoga Roka. Dakle, original slike Svetoga Antuna je uništen uslijed vremena, a ovdje je to da se popuni ta praznina, stavljena je slika Svetoga Roka, koja je zapravo kopija originala koji se čuva jednom našemu drugom samostanu. U svodu crkve moguće je vidjeti već prepoznatljivi franjevački znak, a to su dvije prekrižene ruke. Jedna je ruka od Isusa, a druga je od Svetoga Franje. Poznato je da je Sveti Franjo doživio stigme, dakle svete rane Isusove, pa gdje god se vidi ovakav znak prekriženih ruku sa znakom čavala, da je to, uglavnom se radi o franjevačkim crkvama. Dio sam govorio na početku gdje je sve započelo. Evo moguće ovdje vidjeti kako se taj dio razlikuje od ostaloga dijela ovoga kompleksa. Pa evo u starini je ovaj dio nazvan kao kula. Dakle, taj najstariji dio samostana je upravo taj original zgrade koji su fratri ovdje zatekli. Dakle, sunčani sat isto su glagoljske oznake, jer poznata je stvar da u glagoljska slova su ujedno i brojke. Pa onda tako eto imamo i sunčani sat sa ovim glagoljskim spomenima, što opet govori o glagolskoj baštini ovoga dijela. A pogotovo zbog zvonika koji je gore. Dakle, ovakav stil zvonika u našoj hrvatskoj graditeljskoj baštini se zove preslica. I uglavnom, isto tako gdje god se vidi na crkvama ovakav kameni stil gradnje, dokazi starosti, i ovo to je ništa drugo nego na pročelju uzdignuti kamene niše u koje se stavljaju ove zvone. Preslica sa zvonom. Dakle, u 18. stoljeću jedan od fratara koji je ovdje živio je dao ovo sve popločati. A u starini naši su fratri imali takozvani pekuni, to jest mogli su imati nekakav svoj vlastiti novac, nekakvu mirovinu. I eto tako je taj fratar od svoga kao novca dao popločiti ovaj kamen. Inače, ovo prezime je tu gore iz susjednog sela. Dakle, ništa novoga da su mladići iz okolnih mjesta dolazili u ovaj samostani živjeti. Ovdje smo sada na mjesnom groblju. Do 74. godine su se još ovdje pokapali mještani iz okolnih sela, pogotovo iz susjednog sela Brzac, a od 74. godine oni imaju vlastito groblje i ovdje se sada pokapaju samo redovnici koji žive ovdje u ovom samostanu. Evo gore imamo zajedničku jednu ploču gdje su pokopani svi fratri iz prijašnjih vremena, od kad se počelo to stručno evidentirati, a ovdje su evo imena fratara koje sam ja još, kad sam došao u samostan, zatekao još žive. I evo sa većinom od njih sam zajedno u samostanu i živio, što ovom što nekim drugima. Pokoj vječni daruj Gospodine i svjetlost vječna svjetla njima.
će vidjeti jednu fotografiju prije 60. godine prošloga stoljeća kako je izgledao samostan bez sadašnje rive. Tako da su evo fratri mogli odmah iz ovoga svoga dvorišta odlaziti prema moru. A onda kako je napravljena riva i ovaj prostor ispred samostana je, kažemo tako, nacionaliziran, postao je javno vlasništvo, javno dobro. Pa je nije loše malo to pogledati odavde. Dakle, evo odavde kad se malo pogleda, na desnu stranu tamo se vidi ona uvala, to je bila original samostanska vlastita lučica. I to je nakon Drugog svjetskog rata oduzeto, nacionalizirano, pa je ovdje sada mjesna lučica i ovo je sada javno dobro, a evo samostan je ostao i dalje u tome svome položaju koji jest, sa svim lijepim izgledom, mami. Tako da evo, kada se pogleda i iz daljega i izvana, onda se dobiva i dojam te ljepote, kuća je sama na moru i kroz dugi niz godina bila je jedna uzrečica kod mještana koji su živjeli ovdje u blizini: nema kuće na otok, ča je glavotok. Tako da eto, za ljude koji žive u ovoj blizini, pojam i ljepote i privrženosti je ostao upravo ovaj samostan. Kroz 500 godina, daj Bože da ostane još toliko. U crkvicu, evo opet imamo isti taj motiv, ispred ulaza su ove klupe za sjesti, pa kad narod dolazi na misu, da se može malko i sjesti i odpočinuti. Pa da ne bude ljudima dosadno čekati, evo ovdje na ovoj kamenoj ploči čak je izrezana evo jedna stara kao igra koja se zvala mlin, koju će evo ljudi koji su malo od godine čekali se sjetiti kako se to dalje igra. Na samom ulazu u samostan, evo ovo su vrata okovana sa limom da ih ne uništava vjetar i bura. I evo sa ovim pristupom u samostan zapravo se dolazi odmah na početke ovoga cijeloga samostana. I evo imamo prizor gorenih stepenica koje vode prema gore i one klupice, pa je upravo to poslužilo prilikom gradnje i ovo što je bilo ispred, da se isti motiv ponavlja i da na takav način evo posluži i tako dalje. Stan ima klaustar, a to je ta četvorina u kojoj obično u središtu je bunar, dakle gusterna za skupljanje vode, a okolo te četvorine se dalje nižu crkva i stambeni prostor koji jest. Pa eto upravo toga klaustar, kloštar je zapravo došlo i do toga i u današnjem vremenu ponarođeni ti izričaji koji jesu. Ovo je nekada bio ulaz u samostan. Dakle, evo fino isklesani taj portal, a onda se kroz to vrijeme nekako i mijenja. Dakle, nekada je bio ulaz tamo, pa je ulaz onda ovdje, da bi se skroz došlo na drugu stranu, da bi bio ulaz i sa druge strane. Ovdje smo u dijelu toga, kako se to zove, staroga samostana. Ovaj samostan je obnavljan tamo negdje 70. godina prošloga stoljeća, a ovo su još uvijek original stepenice od početaka gradnje ovoga samostana. Drugim riječima tamo 18. stoljeće i se stepenice još i dan danas u upotrebi. Ovdje ćemo sada pogledati blagovalište za fratre. U ovoj prostoriji ovdje, evo, frate se okupljaju redovno na svoje dnevne obroke. I kad smo već ovdje, treba spomenuti da je u blizini ovoga samostana jedna crkvica Svetoga Krševana. Sva je izgrađena u kamenu i ovo isto hrvatska graditeljska baština. Ljudi koji imalo putuju u Hrvatskom, sjećaju se nešto slično se može vidjeti u gradu Ninu, gdje je čak i stolovao ninski biskup. Dakle, nešto slično u Ninu, ali evo i ovdje izgrađeno u blizini ovoga samostana. Tko je ovu crkvicu sagradio nije poznato, ali očito da je ona imala nekakvu svoju namjenu, vjerojatno nekakav zavjet pomoraca ili nekih velikaša koji su tako nešto sagradili za štovanje Boga i kao znak svoje zahvale Bogu za udjeljene darove.
Danas je moguće tu crkvicu, naravno stvar, i posjetiti. I ona je 60. godina prošlog stoljeća nešto restaurirana. Naravno stvar da treba još, da bi bilo poželjno da se uredi na način da bude izvana i iznutra uređena i za bogoslužje, ali budući je nepoznata stvar kome točno pripada, nije vlasnik ovoga objekta crkva kao ustanova, nego vlasnik ovog objekta jest država, a mi tu ne možemo ništa odsjetiti kako će se obnoviti. Zanimljivost je također, evo ovdje vidjeti iznad ove slike ovaj reljef otoka Krka i ovdje su dvije svirale, domaći nacionalni instrument, sopele. I ovo je poklon jednog gospodina u ovom samostanu. Bili smo razgovarali da ne bi bilo loše, znači on je poznati svirač na ovom instrumentu sopilama, pa je onda on ovo ovako samostan dao za uspomenu, a ovo je zgodno i za vidjeti čisto kao podsjetnik, dakle evo domaći, lokalni, nacionalni instrument sopile. Ne bi bilo loše spomenuti nadalje i ovoga fratra koji je evo ovdje na ovoj slici. Umro je prije 13 godina, a u ovom samostanu je proživio 34 godine. I da imamo samostan u današnjem obliku sa ovim dodatnim novogradnjom, zasluga i zahvala ovoga fratra. Bio je, kako vam kažu, wunderkind, fratar u habitu, ali sa puno nadarenosti, automehaničar, električar, urar, keramičar, sve što je trebalo radio je. I evo, zahvaljujući njemu, došli smo do ovoga objekta koji u današnjem vremenu imamo. Nalazimo se sada u dijelu koji se slobodno može nazvati srce kuće cijelog ovoga samostana. I evo moguće primijetiti sljedeće. Ovo je na neki način novogradnja, ali bio je pokušaj te nadogradnje i obnove da se opet imitira klaustar. Pa imamo 1, 2, 3 strane, a 4. strana jest more. Imitacija klaustra. I evo odavde je jasno isto moguće vidjeti da na desnoj strani jest taj stari dio samostana, na lijevoj strani ova zgrada u žutome je bila ta gospodarska zgrada, a onda je ovaj fratar koji sam već spominjao, pokojni Leon Šipek, dao si truda, pa je te dvije postojeće zgrade objedinio sa novogradnjom. Tako da smo dobili sada taj cijeli kompleks samostana Glavotok od staroga dijela, novijega dijela i najnovijega dijela koji je zapravo najviše namijenjen za prijem gostiju. Naime, radi se o sljedećemu. Ovaj samostan je poznavao u svojoj povijesti da je ovdje živjelo i do 20 redovnika u isto vrijeme. Ali evo živimo današnje vrijeme u kojem ipak je na neki način kriza novih kandidata i zvanja i u ovolikom prostoru samo za 2 čovjeka koji danas ovdje žive, naravno stvar da nije baš niti prikladno, niti je poželjno na takav način. Budući je samostan nekada živio od zemljoradnje, stočarstva, a u današnje vrijeme to je na neki način pomalo i nemoguće, a pogotovo nakon Drugog svjetskog rata kada je puno zemlje ovom samostanu oduzeto, samostan je bio prisiljen pronalaziti nove načine svoga djelovanja i življenja. Kako mi ovdje nismo ni samostalna župa, nego samo samostan, dakle kuća koja za sebe stoji, evo ovaj spomenuti svećenik fratar, otac Leon, je došao na ideju da bi se ova kuća prilagodila i da se vrata otvore, da ovdje ljudi koji žele mira i molitve da mogu jednostavno doći. I tako je prije 40 godina i započelo. I eto, danas je osnovna, kažemo tako, samostanska djelatnost, upravo duhovni, kažemo sad tako, turizam. Na način da iz pojedinih župa ili zajednica ovdje dolaze ljudi koji imaju želje i potrebe i programa duhovnih, da se ovdje obavljaju duhovne vježbe, različiti seminari, različite obnove, a naravna stvar kada je Bog dao tu blizinu, evo i samoga mora, pogotovo ovdje živo u ljeti, kada evo ljudi iskoriste za to i duhovno i ono što je dobro za tijelo, dakle da se mogu i okupati i
provesti i lijepo i svoje na neki način i praznike u ovakvom jednom crkvenome duhovnom ambijentu. Ova kuća danas evo živi na način da uglavnom kroz godinu izvan sezone, kažemo tako, održavamo tradiciju ovoga samostana. Živimo evo od isto na neki način tako pomalo zemljorade i stočarstva. Imamo veliki maslinik od preko 300 stabala, imamo jedno stado od preko 50 ovaca i evo kroz to vrijeme polako se pripremamo za ono kada će biti u sezoni življe, kada dolaze ovdje sami gosti. Samostan može primiti evo oko 50 gostiju odjedanput, dakle imamo prostora toliko da može ovdje biti 50 ljudi, da nađe smještaj i hranu i u tome smislu se onda i angažiramo. Naravna stvar da uvijek se nastoji biti otvoren, pa evo u duhu današnjega vremena, pogotovo za kada se živi na jedan taj brzi način, upravo ovakva mjesta, oaze pronalaženja mira su dobro došle i ovo samostan je otvoren za različite skupine i eto mora se reći da u tome smislu brojni ljudi ovdje svake godine dolaze, pa su evo gosti ovdje koliko iz Hrvatske, dolaze iz Slovenije, najveći broj gostiju je iz Austrije, dolazi fini broj gostiju iz Njemačke, Italije, a evo imali smo i pojedinaca koji su bili iz Nizozemske i iz Belgije. Dakle, mjesto samo za sebe biva reklamom, ljudi koji ovdje borave prepričavaju da su našli jedno lijepo mjesto gdje se može u tišini, u miru odmoriti i dušu i tijelo. Pa evo, svi koji su željeli takvoga nečega, dobro su došli u naš samostan. Zanimljivo je malo evo pogledati i uređenje samoga samostanskog vrta. Ovdje se vide ovi lijepo uređeni zidovi od kamena. Sistem gradnje je suhozid, dakle bez žbuke, bez ičega, nego samo kamen na kamen slagan. I evo glavni majstor ovih zidova je se evo pokopan ovdje na groblju koje smo vidjeli, fra Antun Koljevina. Bio je glavni motor, projektant ili evo kažemo graditelj ovakvih zidova. I evo Bogu hvala, kroz 500 godina truda uspjelo se eto doći do toga da se uspio ovoliki prostor, kažemo tako, kultivirati. I evo sad je odavde moguće vidjeti i ovaj maslinik koji se predano proteže, oko 300 stabala masline. Evo upravo smo prije 2 dana završili sa berbom maslina, Bog dao lijepoga podneblja, vremena i prirode, pa evo koliko stignemo, nas 2 fratra ovdje, to evo i održavamo. Prepoznatljivi znak našega samostana jeste evo i ova visoka pinija. Do prije 3 godine smo nagađali koliko je stara, a onda prije 3 godine ovdje jedan mještanin je kazao podatak za koja nemam sigurne provjere, ali kaže ovako: 1884. godine moje barba trebao putovati za Ameriku. I onda je zasadio ovu jednu piniju, ako se ne vrati, da je barem nešto iza njega ostalo. I je uspomenu na taj njegov odlazak, kao nekakav i zavjet, postavljena pinija, koja se evo do dana današnjega održava, pored svih bura i oluja i nevremena, na samoj obali, ali evo još uvijek uspravno. Pa mnogim ljudima je zanimljiva i kažem, svi gosti koji ovdje dođu, ostane to kao prepoznatljivi znak našega samostana. 60. godina prošloga stoljeća ova šuma koja se ovdje vidi proglašena je prirodnim rezervatom šume Crnike ili hrasta Crnike. Ovo su prije svojih 200 i kojih godina frati sami sadili da ih štiti od bure. Tako da na jednom mjestu velika koncentracija toga hrasta Crnike, dakle to je hrast, drvo koje je zimzeleno, dakle i zim ima svoje listove i evo dođe jako dobro u to vrijeme kada su veliki vjetrovi. Inače, nije loše spomenuti i ovo, da je cijeli ovaj dio od mjesta Vrh u blizini Krka pa na ovamo
ovaj zapadni dio otoka se zove Šotovento, dakle utjecaj Italije i Venecije, drugim riječima jedna zavjetrina, zašto od vjetra, pa se zna dogoditi da je Krčki most zatvoren zbog jakoga vjetra, a mi da ovdje vjetar i ne osjetimo. Dakle, podneblje jako dobro. Pa u tome smislu neko će kazati, pa nije to tek tako izabrana ova lokacija, već prije toliko stoljeća i za jednu kuću i za jedan samostan. Imate kontinentalnu klimu do planinskih klima, dakle u malomu prostoru. I naravno trebalo je vremena dok se ovo do ovoga oblika dovede. Kada su ovi zidovi napravljeni, onda su fratri dovlačili i nasipali zemlju, da se to čim više kultivira. I eto isto što je zanimljivo od prirode, ovo je u 7. i 8. mjesecu izgleda kao da je spaljeno od sunca i suše, a gledajte sad kako to zazeleni. I evo naše će ovce doći ovdje pred Božić i ovo će one lijepo pokositi, bolje nego jedna kosilica, sve će biti do zemlje sve izgriženo. Tako da mi pokosimo sjeno, ono u ljeti kada bude, osušimo da imamo ovcom za zimu, a druga košnja su ovce, ovdje dođu na ispašu preko Božića i 1. i 2. mjesec, tada obično imaju mlade svoje male jančiće i onda ih ovdje držimo bliže kod samostana, pa su onda ovdje svaki dan na ispaši i onda se to dobiva ona baš idila, samostan i ovce okolo pasu, ono baš prizor iz snova. A ono preko ljeta je skroz nešto drugo, jer ipak nije isto sada živjeti ovdje sam i disati s prirodom ili brinuti o 50 ljudi koji su tu na smještaju. Ali eto, za sve to je jedna lijepa izmjena, dakle imamo vremena kada smo sami, pa se ima vremena i za sebe, da se malo akumulatori napuni, da se onda opet može stati i pred ljude koji dolaze u gostima, tako da u jednoj dobroj mjeri ima i jednoga i drugoga, u svakom slučaju meni super. Imamo od toga roda koza samo jednu jedinku i to je jarac koji se zove Lujo. A Lujo je dobio naziv po njegovom ocu koji je bio šampion Hrvatske na jednoj izložbi, na jednom sajmu stočarskomu, bio je šampion i evo njegovog potomka ima i ovaj samostan. To je ovako čisto iz moja osobna ovako simpatija. A evo zbog toploga vremena koje je ovdje, ova kokica što ima sada najmanje piliće, ovo su već 3. pilići koje je ove godine ona izvela. Ali zanimljivo je koliko su današnja djeca otuđena. To je istina, da. Ne radi se o djetetu, nego dakle to je ipak bio mladić. Ovdje je bila jedna kokica koju je jastreb pokupio, inače evo kako je ovo sve u blizini šuma, onda jastrebi to puno prežaju. Imala ono kao kapicu na glavi. On nije bio siguran da je to kokoš, nego pitao je to susjedna patka. A mladić, dakle ne se malome djetetu, nego koliko to je već. Neobično da vidite ovako dugi, taj kao vinograd, bara se ovdje po domaću kaže, preko 100 metara. I evo ovdje gore sa druge strane, nekada je ovo bio i ulaz u naše cijelo imanje, pa je on sada premješten na drugu stranu. Ali je vrijedno spomena, evo i ova građevina koja nam ovdje sa lijeve strane, dakle ovo što je obučeno u kamen, to su zapravo cisterne, spremnici za vodu. I sva kiša koja padne dole na samostanski krov
sa pumpama se prebaci ovamo u ove cisterne i onda slobodnim padom imamo vodu dalje samostanu. A ovo je izum onoga već spomenutoga fratra Leona koji je zapravo na taj način evo i taj vodoopskrbni sustav riješio. I mi možemo oko 450 kubičnih metara vode pohraniti i uglavnom nam izdrže kroz cijelu sezonu što nam treba. Jer nema javnog vodovoda, nego dakle voda kišnica koju spremamo u rezervoare i koju koristimo preko ljeta za posjetitelje i goste koji nam u samostan dođu. Fra Leon išao nekakve granate rastavljati. Jedna je eksplodirala, odbila mu ovako dole ove prste na nozi, ovako malo šepao. Jel? A te radoznalosti oko tih tehnike ili nečega nije prestalo za cijeli život. Evo ovdje je zanimljivo isto ispričati, ovdje je drobelica za kamen stara, jeli? I kada sam ja bio u novicijatu, dakle fratar na početku, 76. godine prošloga stoljeća, onda sam ovdje bio sa jednom grupom mještana iz sela, radnika, pomogao sam da se taj kamen drobi jer smo obnavljali samostan. I ova je drobilica u jednom trenutku stala. I pojavljuje se Fra Leon sa svojom jednom čudesnom torbom, izvadio je potrebni alat, rekao imate pauzu i kroz 20 minuta on je nju stvorio, otvorio, promijenio je klip, stavio nazad sve što treba, kresno, kaže izvolite, pauza prošla. Onda druga je anegdota isto, to kad sam bio u novicijatu, on je sa dvojicom radnika došao u samostan Krk da bi se ispilila drva koja smo imali dole u samostanu. I poslao jednoga toga radnika da mu donese jedan alat iz auta. I kako je on iz automobila mu to trebao donijeti, tako je strgao ključ od auta. A on je onda uzeo ključ i počeo se smijeti, kaže sad se moramo igrati lopova. I otvorio je vrata od auta jer nisu još bila zaključana i spojio žice kao na filmovima, upalio auto pa je došao na glavotog po rezervni ključ. Onda jednom zgodom mu je auto prokuhao dok je za vrijeme vožnje išao za Zagreb, a prevozio je vino. Nalio je vina u kiler i nasio dalje put. Ovaj veliki jest tornjak. Prije jedno 8-10 godina najviše službena sorta koja je priznata kao autentična. Dakle, ovo je bosansko-hercegovačko-hrvatski pas tornjak. Tor je jedna improvizirana građevina na polju gdje ovce spavaju preko noći. A ova pasmina pasa je čuvala ovce tako preko noći dok su one u toru, tako i dobio ime tornjak. Skraćenica nas fratara trećeredaca latinski tertium ordo regularis jest TOR, tor. Tornjak, tor, pa se onda oni zove toro. I onda je to po svim tim parametrima fratarski pas. A ovaj mali se zove Pančo. I bio je jedan poznati crtani film, Pančo i Toro, dvije žabe, možda to i u Sloveniji se prikazivalo, pa su onda mnogi misli da se to radi oko toga. Meni je bilo simpatično onako da bude Pančo, jer je tu uspomenu jednoga maloga psa koga sam poznavao nekada prije, ali sam saznao jednoga fratra Španjolca, koji se zove Paco, da je Paco i Pančo izvedenica od imena Franjo kod njih. Tako da i ovaj pas ima veze sa Franjevcima. Evo, Tončo i Pančo i Toro, evo sad su došli i na snimku, vidiš, tako, bravo. To na malu djecu, to je nevjerojatno, jer sa malom djecom moraš baš mazno biti. Ko sam živio, nastojao sam ovako sebi imati, ovako sad za ljubimca, i ovo je već ovaj mali Pančo, to je 13. pas koga sam... Jedno 6 km odavde uz obalu sam šetao, tražio ovce jer su se bile izgubile. I na obali u kamenju sam vidio izbačeno ovo drvo, dakle more je izbacilo na te kamene. I kad sam ga vidio, rekao sam, evo pa to se treba lijepo donijeti, evo već gotova skulptura isklesana. I onda sam sa jednim gore susjedom iz sela, privezali smo ga za barku i kroz more smo ga do tu dovukli, evo ovako ovdje stavili. I djeca jako uživaju po njemu skakati, ali sam našli ozbiljne ljude kako ovako fino sjednu legnu, kaže ko da ga je neko baš slikao da bude za to. Pa evo tražimo od naših posjetitelja da pomogu dati ime ovom drvetu. Dakle, moguće ga je ovako sada kao leži, moguće ga je malo ispraviti, da bude u drugačijem položaju, da ovako da onako.
Kako neko ima ideju kako jedno dobro ime dati. Ne, evo, digno se, gledaj. Evo, na što sada liči? Aj, gledaj malo izdobio tamo. Pa Marka i Jarko. Šta ne? Evo, a ovako je tuljan. Vidiš kako je glavu gore izdigao. I to je vjetar izvalio, strušilo se u more kroz kamene izbrusilo i evo ga sada stoji ovdje. Gdje pijeće pred 1, 2, 3. To su takozvane kamenice, dakle od kamena posude u kojima se držale živežne namirnice. Dakle, ovo je posuda za ulje. Kamenica, od kamena građena. I evo sve to od jednoga komada i ručna obrada. Ljudi koji se bave kamenom znaju kako to nije jednostavna stvar, da vam na kraju kada ćeš zadnji udarac da se saspe. Ovakve velike kamenice su ovdje 3. Ali ova ovako najljepše isklesana, pa smo zato nekako ovdje i stavili. I evo sad misliš i koliko ovdje ulja moglo stati, Kristijan? Drvo iz naše šume koje smo imali prošle godine uređeno za jaslice ispred oltara. Jedan hrast je bio opasan s ovim ovdje kao nekakva guba, kao bolest na drvetu i to je vrijeme srušilo. I ovo iz sredine je samo izrađeno deblo kako jest i evo došlo je ovako dole sa svojim posoljem, gore je baldahin i dole je bila sveta obitelj, Isus, Josip, Marija, Magačić, Vol i ovo za jaslice, samo tako. A evo može ovako poslužiti za ukras i bez jaslica, stavi se svijeđe ili sam za sebe, izgleda u svakom slučaju izrazno. To je prije jedno 20 godina mala djeca, prvopričesnici, počeli mi nositi kaktuse. I onda sam ja to počeo uzgajati, ali sam se često selio, pa sam uvijek male, tako da uvijek imam mali za svakoga. Evo, sad su ovdje jer će biti zima brzo, pa su tu unutra, evo. Malecke. Mamo isto. U svibnju, ono, lipanj, svibanj, onda su bude jako lijepo onda, da.